Draga braćo pravaši, nalazimo se pokraj groba hrvatskog velikana, viteza Ante Paradžika, koji je položio život za ovu našu Hrvatsku. Njegova borba, njegova politika koju je on propovijedao je jedina politika, jedina prava, ispravna pravaška politika koja može hrvatski narod usrećiti, odvesti ga na put pune državotvornosti, prave državotvornosti, onakve kakvu smo zaslužili u našoj stoljetnoj borbi za ove prostore na kojima je hrvatski narod, ali nažalost nikada se u povijesti ta ideja u potpunosti nije ostvarila. Ona živi u ljudima poput Ante Paradžika, ona živi u nama, ona živi u još puno pojedinaca, ali nažalost ta ideja, kako se god to činilo, sada grubo kazano, ne živi u dovoljnom obliku u hrvatskom narodu. Jer da ona živi u hrvatskom narodu, ta ideja bi već davno bila ostvarena. Ona nije mogla ući dublje u hrvatski narod zbog povijesnog diskontinuiteta pravaške politike i pravaške borbe, jer su uvijek drugi preuzimali našu borbu, naša krvarjenja i pogibije u svoje ruke i vodili su hrvatski narod, hrvatsku državu u pravcu izdaje, prodaje, što nam se dogodilo i sada. Sva borba i sve ono za što se zalagao Ante Paradžik cijeli svoj život, a osobito iz njegovih govora 90. 91. ona nije ostvarena, nije smjela biti ostvarena, nego su u svoje ruke opet svu tu borbu, sva ta zalaganja, muke, patnje, žrtve hrvatskog naroda, u svoje ruke su opet preuzeli odnarođeni političari, udbaško-partizanski sinovi, koji nikada nisu htjeli hrvatsku državu, kojima je hrvatska država samo poligon i sredstvo za osobno bogaćenje, za prodaju nas samih, za prodaju naših dobara. Sve nam to govori da je pred nama teška i dugotrajna borba. Nije napravljena lustracija, dekomunizacija hrvatskog društva, što je moralo biti napravljeno. Nisu dovedeni na ključne položaje ljudi koji baštine ideologiju Ante Paradžika i pravašku ideologiju koja bi mogla ovaj narod učvrstiti na svojim povijesnim temeljima. I stoga Hrvatska čista stranka prava zagovara jedinu moguću politiku. Politiku dosljednosti, dosljedne borbe, bez obzira kako ona nekad izgledala, bez izgleda, takva nam je sudbina. Mi moramo ustrajati, ne smijemo se nikada predati, moramo ostati na načelima Ante Paradžika i moramo to privesti kraju. Kada će se to dogoditi? To ovisi i o nama samima i o našoj borbi, ali ovisi i o mnogim drugim silnicama koje se protive takvoj politici koje Hrvatima ne daju nikada da dovoljno dignu glavu, da budu svoji na svome ponosni, da ponosni hodamo ovom našom domovinom. Uvijek se nađu sile koje nas drže prignutima, uz pomoć domaćih sluga, izdajnika kojih ima u izobilju, još iz doba Starčevića, je uvijek takvih bilo da se na položaje stavljaju najhrđaviji i najpripravniji na svaku izdaju i podvalu radi svojih osobnih mizernih interesa. Nažalost, nakon smrti Ante Paradžika sve tu pravašku ideju su preuzeli ljudi nedostojni i nedorasli tomu, priklonili su se strujama koje su išle protiv hrvatskog naroda i stoga danas imamo rasulo pravaštvo više stranaka. Da je Ante Paradžik ostao živ, pravaška ideja se ne bi cijepala, ona bi ostala jedinstvena i ona bi danas vladala
u Hrvatskoj državi. On je zbog toga i ubijen. Neka mu je vječna slava i hvala, Bog i Hrvati i za dom spremni. Ja sam jedno